Dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. A danas želim s vama da podijelim još jedan predivan recept sa bundevom, a to je cheesecake ili torta od sira i bundeve. Kako ću napraviti, pogledajte. Kao i svaki cheesecake, i tako i za ovaj cheesecake, moram napraviti podlogu. Podloga se uglavnom radi od mljevene plazme ili bilo kakvih drugih keksića koji se samelju. Ja ću praviti sa 200 g plazme, pola kašice cimeta i vamo imam 50 g otopljenog putra. Evo, kad ste dobili ovako jednu masu, sad ću staviti u pripremljenu tepsiju ili kalup koji sam obložila sa masnim papirom. I vrlo je važno da dobro stisnete. Evo, ovako. Sad ću to kratko propeći nekih 5 minuta, samo da se malo onako zapeče. Na, naravno, 180 stupnjeva Celzijusa. A sad ću pripremiti cheesecake koji ću poslije da ulijem u ovaj kalup. Znači, za ovaj cheesecake treba će mi 400 g krem sira i 200 g šećera u prahu. Te dve namirnice najprije ću kratko umutiti dok se onako ne bude glatko. Sad ću dodati 3 kašike kisele pavlake ili kiselog vrhnja. Obavezno dobro još promiješajte sa strana da ne bi bilo grudica. I na kraju dodajte 100 g otopljenog putra. To će biti smjesa za cheesecake. Smjesu sam podijelila na 2 dijela i sad ću u jedan dio da dodam 150 g pirea od bundeve. Također dodat ću jednu malu kašicu cimeta, pola kašice muškatnog oraščića i pola kašice đumbira. Da bi dobili još ljepšu boju, ovu narandžastu, ja ću dodati još 50 g ovoga pirea od bundeve. Biće lijepa boja, a neće ništa škoditi što se tiče okusa. Evo sad kad se ova podloga malo propekla, sad ću staviti ovu smjesu i stavljati peći. Ja sam podijelila, kako vidite, ove male posuce, kako bi onako imala kao slojeve, da se lijepo vide, malo narandžasti i malo bijeli. Prvo ću staviti bijeli. Pa ću dodati narandžasti. Pa ću opet bijeli dodati. Ako želite 100% da vam se onako poznaju slojevi, onda morate svaki sloj kratko zamrzniti da bi mogli drugi. I stavit ću ovaj opet sloj. Pošto se cheesecake uvijek peče u nekoj posudi gdje smo dodali vodu, ja ću ovo sve staviti u vatrostalnu posudu, naliti vodom i peći na temperaturi oko 150 stupnjeva Celzijusa, ili već vi ako imate neku određenu temperaturu koju znate da radi za vas, i pecite pa 30 do 45 minuta. Evo, cheesecake je pečen, tačno sam pekla 45 minuta, sad ću dobro ohladiti, čak možete staviti kad se malo rasladi i u zamrzivač i onda je spremno za serviranje. Cheesecake je sad rashlađen i ja ću samo staviti odozgo glazuricu jednu sa krem sirom. Imaćete recept na kraju videa. Stavite samo malo odozgo. Ma
malo ću samo prošarati od ozgo i to je to. Evo, to ovako izgleda i spremno je sad za rezanje. Dragi moji, ovo je moj cheesecake sa bundevom. I izvanrednog je okusa, a cimet, muškatni oraščić daje posebni ukus i ja vam ga toplo preporučujem. To bi bilo sve za danas i do sljedećeg videa i nekog novog recepta. Ja vam želim svako dobro.